a to je tema Agrokora, ne možemo izbjeći tu temu danas. Sastanak je bio i prije 13 dana, evo jutros u vladi čujemo da su bili sastanci. Kakve su nove informacije, što se može očekivati, što će vlada u stvari napraviti? Jutros je u vladi održana sjednica užeg kabineta, što znači da se aktivnosti u vladi odvijaju uobičajeno. Vlada se sastaje sa predstavnicima svih hrvatskih poduzetnika. Vlada naravno prati situaciju u Agrokoru, osobito s obzirom na promjene kreditnog rejtinga. Sukladno tome, imajući u vidu važnost Agrokora za hrvatsko gospodarstvo, mi situaciju i poteze koje će povlačiti vlasnik i uprava kompanije za smanjivanje postojećih problema pratimo. Međutim, odgovornost za razrješavanje eventualnih poteškoća s kojima se Agrokor suočava je naravno na vlasniku kompanije, naravno na upravi. Oni moraju poduzeti mjere kojima će osigurati uredno poslovanje sa svojim dobavljačima, uredno servisiranje svih svojih obaveza i dugova. I hrvatska vlada vjeruje i da će uprava, vlasnik u tome uspjeti. Hvala vam. Kako konkretnim koracima država može zaštititi naš hrvatski gospodarski interes? U ovome trenutku hrvatska vlada svojom politikom štiti interese cjelokupnog gospodarstva. Poduzimamo niz mjera ekonomske politike koje osiguravaju jednostavnije i bolje uvjete poslovanja za sve kompanije u Hrvatskoj, pa tako i za. Hvala vam.